ožujka na Platku. Radi se o Platak Snowboard Sessionu u kojem je organizator Snowboard klub Nine. Danas su sa mnom ovdje upravo predsjednik Snowboard kluba, gospodin Miodrag Toskić, koji će nas kasnije i upoznati zapravo sa time o čemu se zapravo radi, što će se na Platku događati i kada će se to događati. I naš županijski vijećnik, kolega Leonardo Pavela, koji je bio zapravo i jedan od inicijatora ovog našeg županijskog pokroviteljstva nad ovim sjajnim događanjem. Kao što možda i znate, kao što je najavljeno, ovo se događanje dešava pod pokroviteljstvom Primorsko-goranske županije, odnosno putem naše turističke zajednice u iznosu od 50.000 kuna. U ovom trenutku je ovo, pa bi gospodinu Miodragu prepustio riječ da nam kaže više o čemu se zapravo radi, a nakon toga će nam se obratiti. Izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Evo, kao što je gospodin Brauti i najavio, 5.3. na Platku prvi Platak Snowboard Session. Natjecanje međunarodnog karaktera, očekujemo 30-ak natjecatelja iz zemlja regije i iz Austrije, Italije i Slovenije. Osim samih natjecatelja iz Austrije, Italije, Slovenije i ovih zemalja regije, očekujemo i veliki broj natjecatelja same Hrvatske. Tako da se očekujemo ih 30-ak, ali mislim da će ih biti i puno više od 30. Natjecanje će biti u disciplini Big Air. Big Air su snowboard skokovi. To je u principu jedna od najatraktivnijih disciplina u snowboardu i održat će se na dnu staze Radeševo. Odnosno u onom snow parku tamo dole na dnu staze Radeševo. Format natjecanja će biti snowboard session. Sad ovako, za lajke bi to značilo da ćemo voziti neprekidno prvo kvalifikacije, onda finale. Odnosno kvalifikacije će se voziti 2 sata neprekidno, borderi će samo voziti i suci će ocijeniti najbolje koji će ići u finale. I finale će biti isto također u obliku sessiona, odnosno sat vremena će se voziti finale od kojeg ćemo odabrati trojicu pobjednika, odnosno pobjednika drugog i trećeg. Nagradni fond je 520 eura, odnosno 300 eura za prvo mjesto, 150 eura za drugo mjesto i 70 eura za treće mjesto. No evo, da bi nekako cijelo ovo događanje na Platku potpunili, nekako smo se bazirali na naše najmlađe, odnosno za najmlađe ćemo pripremiti jednu popratnu stazicu koja će biti sa raznim, ajmo reći, nekakvim zaprekicama za vožnju, gdje će naši učitelji sa opremom iz kluba jednostavno podučavati djecu osnovama snowboarda. To nije ona klasična školica snowboarda, to je jednostavno namijenjeno za djecu negdje od 2-3 do 7-8 godina koji će moći probati malo okusiti te čari daske pod nogama, odnosno snijega pod nogama. I evo, za kraj, sve nam počne 11 sati sa treninzima. Od 12 do 2 će biti kvalifikacije i od 2:15 do 3:15 će biti finale. Nadamo se da ćemo posle i na Platku imati zabavu, odnosno da će lokalni kafić nam omogućiti, ajmo to tako reći, da se zabava nastavi nakon samog natjecanja. Eto, toliko od mene što se tiče tehnikalija oko samog natjecanja. Hvala gospodinu Toskiću i evo za kraj gospodin Pavela. Evo, htjeli bi najaviti još jedno lijepo sportsko događanje kod nas na snijegu u Primorsko-goranskoj županiji. Treba još jedanput napomenuti da je Primorsko-goranska županija u biti najjača županija u Hrvatskoj po pitanju skijanja i u svakom slučaju najviše novaca ulažemo u skijanje. I ovaj plan je trebao biti isto jedan mali uvod gdje se na gorskom području naše županije ulaže u te skijaške i alpske sportove. Tu nam je biatlonsko trčanje, znači snowboard, skijanje i naša županija znači definitivno puno novaca ulaže u sve to skupa i nadamo se naravno uskoro još većim manifestacijama koje će biti na području Gorskog kotara, tako da i izbrandiramo taj naš kraj. Sve to skupa naravno uvod je i u dosta velike financije koje bi trebale biti prema našim skijaškim centrima i u Gorskom kotaru, tako da u budućnosti gledamo Gorski kotar kroz hotele, kroz skijališta i kroz destinaciju gdje će dolaziti naši ljudi iz naše države, ali i iz okolnih država, gdje će jednostavno naši gorani konačno moći ubrati dio plodova i dobre zarade od svega toga. Kao što ste vidjeli, ski bike je prošao jako dobro
Mediji su govorili o tome, bilo je stvarno fenomenalno gore organizirano, sve skupa opet naravno uz pomoć županije. Sada ovo natjecanje opet uz pomoć županije, malo će biti ovdje na Platku, nadamo se sljedeće godine da će biti i u Gorskom kotaru na Delnicama, tako da cijelo naše gorsko područje zaživi kako treba. Ulagat će se veliki novci oko toga i evo stvarno hvala svima koji su bili na tome, hvala posebno Mikiju koji je već tolike godine, preko 20 godina, toliki bezbroj Mikića je naučio bordati, vodio ih je svugdje po Austriji, Sloveniji, Hrvatskoj, organizirao je Carnival Snowboard Session, jedna od stvarno zanimljivih manifestacija kod nas u našoj županiji i takvi ljudi su u svakom slučaju pravo lice naše županije, tako da Miki hvala na tome svemu i veselimo se događanju koje će biti na Platku 5. ožujka. Hvala. Možda pitanja? Ako nema pitanja.